Dobro večer, poštovani gledatelji, javljamo se iz Crikvenice, svega nekoliko minuta nakon spektakularne bakljade posvećene Vukovaru. Bakljade organizacije udruge navijača Vavik Vjerna Kirija, koja se na taj način željela za ove posebne dane za Vukovar, željela zahvaliti i odužiti tom gradu heroju. Sa nama je i članica upravnog odbora te udruge. Dobro večer, vaše ime? Moje ime je Danijela Župan. Danijela Župan je sa nama. Danijela, recite nam nešto više o ovoj akciji. Dakle, oslikali ste jedan prekrasan mural, a uz to eto, je u bakljadu koji gledatelji upravo ovim trenucima mogu vidjeti. Tako je. To je već jako dugo u planu zapravo i drago nam je da smo nakon toliko vremena se uskupili i uspjeli realizirati cijeli ovaj projekt. Što znači sam mural i što bakljadu koje zadovoljni smo zapravo kako je sve ispalo i nažalost vrijeme nam nije bilo idealno, ali evo drago nam je da smo uspjeli uz pomoć jako puno ljudi i donacija ovo privesti skoro kraju. Evo nekoliko riječi o tom muralu, tko ga je izradio, koliko je trajala izrada, što on predstavlja? Umjetnik je Eduardo Filipović Sek, najpoznatiji vjerojatno po mnogim grafitima, što navijačkim, što domoljubnim u našem kraju i njega smo angažirali zapravo da nam napravi. Vizija je takva, htjeli smo vodotoranj, htjeli smo križeve. Ovo je sve kompletno iz njegove glave. Znači, ovo je kompletno vizija umjetnika. Naša je bila samo ideja i njemu smo prepustili kreativnu slobodu da izradi ono po svojem nahođenju nekom. Vidjeli smo i bakljadu, doista spektakularno. Vaši članovi su stajali duž cijelog ovog vijadukta iznad Dubračine. Eto, kako ste vi zadovoljni, kako je to uspjelo? Izuzetno smo zadovoljni. Moram priznat, 50 ljudi se skupilo. Bilo je jako puno prijava. Nažalost, morali smo srezati čak brojke zbog nekih protuepidemijskih mjera, recimo, kako bi sve bilo u skladu s propisima, ali jako smo zadovoljni kako je ispalo. Rekli ste da iza ovoga stoji udruga navijača Vavik Vjerna Kirija, nekoliko kratkih rečenica o vašoj udruzi. Tako je, mi smo relativno nova udruga, zapravo osnovani smo pred svega 3 godine cirka. Brojimo 300-tinjak članova, što aktivnih, što ovako, koji su nam se zapravo pridružili sa strane, ali imamo, iako smo primarno, znači navijačka udruga, radimo jako na humanitarnom karakteru, želimo dati natrag zajednici i pokazati neko humano lice navijanja zapravo. A imate li među vašim članovima i Vukovaraca, neki koji su možda tu i rođeni ili neki koji su došli početkom 90-ih? Imamo, nisu, znači, iako smo Kirci, jako puno članova nije zapravo iz Kirije, nego imamo i stranaca i Slavonaca jako puno. U biti ljudi iz cijele Hrvatske se pridružuju sa zajedničkim ciljem, znači i navijanja i pomaganja drugima. Danijela, hvala vam puno na razgovoru, puno uspjeha i čestitke na ovoj sjajnoj akciji. Hvala vam. Eto, poštovani gledatelji, rekli smo kako su brojni Vukovarci početkom 90-ih godina pronašli svoj novi dom upravo ovdje u Crikvenici i došli su ostali Vukovar i uvijek ostao u njihovom srcu, ali eto, sada su na neki način veći Crikveničani. Jedna od njih je gospođa Goranka Poslek, naša iduća sugovornica. Goranka, dobro večer. Dobro večer. Eto, koja je vaša životna priča? Pa, moja životna je priča da sam u Vukovaru bila do samog pada, znači do 18.11. kada sam prognana. Igrom slučaja sam došla u Crkvenicu, tu sam bila kao prognanik, 94. sam se udala, 2 djece i ostala u Crkvenici, ali Vukovar ostaje u srcu i sad sam malo više godina tu nego dole, ali nikad ne, uvijek sam Slavonka. Odlazite li nekad u Vukovar? Odlazim, svake godine odlazim na groblje, inače sam udovica 91. Tako da svake godine odlazim gore na groblje. Puno prijatelja mi je ostalo gore, faktički kompletno. Što kažu prijatelji, kakva je sada tamo situacija, kako su zadovoljni? Pa, kako kad, što bi se reklo. Relativno je dobro, mislim. Puno toga se izgradilo, ne može se reći da se nije napravilo. Ali problem je gospodarstvo, problem su zapošljenja. Znači, mladi ljudi nemaju posla. Mislim, teško je, ni to samo dole, svakde je tako, ali dole pogotovo. Da, ostaje to nada da će biti bolje. Vjerujem da ste bili posebno emotivni večeras vidjevši sve ovo. Pa ja sam inače ove dane strašno emotivna i sve mi to teško pada, pogotovo, kažem, eto, u te dane, mislim, i 1.11. su se isvete, suprug mi je poginuo 15.11., 18. je pao Vukovar. Mislim, taj 11. mjesec, recimo, ali vjerujem da je to svim Vukovarcima tako, ali idemo jači. Nego šta, hvala vam puno na razgovoru, evo, puno sreće u daljem životu. Hvala lijepo i vam.
Eto, poštovani gledatelji, čuli ste sve, hvale vrijedna akcija, lijep pozdrav od nas iz Crikvenice, doviđenja.